Sad će vam se obratiti načelnik općine Centar Srđan Mandić. I drago mi da smo danas ovdje i želim da uživate, želim da se svi danas osjećamo kao jedna velika porodica. Ovo je već 10. godina kako radimo ovaj program i iz godine u godinu sve nam je ljepše. Čisti mali, čisti. Kike to. Šta je dočekao? Hvala, tako.